ne samo da ga podržavam, mislim da je on jedina osoba koja može učiniti da se Hrvatskoj vrati ponos i dostojanstvo. Naime, znamo da smo živjeli u vrijeme predsjednika Tuđmana, kada smo to kao narod živjeli puni ponosa i dostojanstva. Poslije njegove smrti nastupio jedno razdoblje koje ja definiram da se može opisati jednom rečenicom u kojoj kaže, koja kaže: kad gazda mijenja slugu, uvijek nađe boljeg slugu. Znači, hoću reći da oni koji su danas na vlasti, koji su od 2000 do danas na vlasti i koji su drugi predsjednički kandidati, uglavnom spadaju u kategoriju tih koji gazde biraju i koji hoće sprovoditi politiku koja odgovara svjetskim moćnicima, a ne hrvatskom narodu. U koga možete imati povjerenja da će naslijediti i da neće izdati svoga oca ako nećemo imati u njegovog sina? Jedino u njega možemo zbog toga imati povjerenja. Miroslav Tuđman kao čovjek, kao sveučilišni profesor, kao intelektualac je daleko iznad svih ostalih kandidata, ja bih čak rekao zajedno. Pa čak i ono što mu zamjeraju upravo to, da je vrhunski intelektualac, tada nije, pa narod ga neće prihvatiti. Ja mislim da je vrijeme da i naš narod se sjeti tih slavnih vremena i da shvati da je bolje imati takvog vrhunskog intelektualca i izuzetno čovjeka sa jednim izuzetnim karakterom, nego one koji su se obogatili na sumnjive načine, koji ne znate, hoću danas reći jedno, a sutra raditi drugo i slično. Znači, danas isključivo imate mogućnost birati profesora doktora Miroslava Tuđmana. Ako želite se osjetiti kao Hrvat ponovo ponosan, ako hoćete ići uspravno kroz u narodnom periodu svog života. Ako hoćete i dalje biti savijeni, slušati šta vas drugi rade i pokunjeno ići kroz svoj život, onda nemojte birati profesora Tuđmana. Francuski vojni biskup je u Lourdesu rekao da Hrvati, da se on u stvari divi Hrvatima, jer mi imamo vrednote koje u Europi se gube, koje oni se imaju manje i manje, a bez kojih ona ne može živjeti. I te vrijednote su, znači, one koje zastupa profesor Tuđman, recimo na kraju krava i koji pjeva i koji je opjevao u svojim pjesmama Marko Perković Thompson, pa ga toliko napadaju iz te iste Europe, zato što oni ne žele te vrijednote kao što su ljubav prema obitelji, domovini, svom narodu i svojoj državi, na kraju krajeva, ako hoćete, o kojima on pjeva, a koje izričito zastupa profesor dr. Miroslav.